Cijenjeni gledalci, želimo vam dobro veče. U reporteru pogledajte. Održana javna rasprava o odluci o utvrđivanju naknada za razvoj vatrogastva na području općine Maglaj. Naknade bi se uvele za pravna lica, a finansiralo bi se opremanje jedinica vatrogasnih službi. Poljoprivrednici u Federaciji Bosne i Hercegovine traže hitno usvajanje budžeta za 2023. prijete i masovnim protestima. U finalu malonogometnog zimskog turnira na tronovi branioci Maglaja, Autootpad, FM i Nargila bar Ašk non-stop pekara. Općinsko vijeće Maglaj na 22. redovnoj sjednici donijelo je nacrt odluke o naknadama za vatrogastvo. Tim povodom danas je održana javna rasprava o utvrđivanju naknada za razvoj vatrogastva. Naknade bi se uvele za pravna lica, a finansiralo bi se opremanje jedinica vatrogasnih službi. Ovom odlukom općinskog vijeća utvrđuju se obveznici, visina naknade za vatrogastvo, način prikupljanja sredstava, namjena sredstava i rokovi plaćanja. Obveznici naknade su vlasnici ili korisnici poslovnih objekata koji su u upotrebi, a svrstani su u 7 kategorija. Ovo je jedan od načina da unaprijedimo vatrogasnu službu, odnosno profesionalnu vatrogasnu jedinicu, to jest da na nekakvom godišnjem nivou namaknemo određena sredstva kako bismo mogli uzimati, znači, određenu opremu, vozila i slično za potrebe profesionalne vatrogasne jedinice. U ovoj odluci je definirano, znači, ko je obveznik i imamo 7 kategorija. Po tim kategorijama su određene cijene, znači, iznosa naknade na godišnjem nivou, tako da imamo ovaj i tu isto tako, znači, 7 nekakvih cjenovnih razreda. Sredstva koja će se ostvariti iz naknade koristit će se za nabavku vatrogasne opreme, tehničkih i drugih sredstava za vatrogasnu jedinicu, održavanje opreme i vatrogasnih sredstava, stručno obučavanje i osposobljavanje vatrogasaca, te investicionu izgradnju i opremanje objekata za potrebe vatrogasnih jedinica. Prisutni na javnoj raspravi su dali svoje usmene prijedloge, a krajnji rok za predaju pismenih prijedloga je srijeda 11. januar do 16. sati. Su bili uglavnom usmeni prijedlozi, znači svi ovi obveznici su obaviješteni preko sajta općine Maglaj da svoje prijedloge dostave u pismenoj formi, tako da smo mi njih saslušali do duše, ali dok ne dođe to da možemo, jer ekipa koja će ponovo raditi na ovoj odluci će morati u obzirci najvjerovatnije i prijedloge neke iz današnje diskusije, pa da onda izađemo sa gotovom odlukom. Krajnji rok je sutra. Sutra do 16 sati, znači na pisarnici općine Maglaj mogu dostaviti svoje prijedloge, uputiti prema službi civilne zaštite, a mi ćemo to uraditi nekoliko dana, znači sjest, pročitat i vidjeti šta je od toga moguće, a šta nije. Sindikalna potrošačka korpa, koji je Savez samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine izračunao za mjesec decembar prošle godine, iznosi 2.991 konvertibilnu marku. Prosječna plata isplaćena u Federaciji BiH za mjesec oktobar iznosila je 1.139 konvertibilnih maraka. Minimalna plata prema odluci vlade Federacije iznosi 543 konvertibilne marke. Pokrivenost sindikalne potrošačke korpe prosječnom platom je 38,07%. Pokrivenost sindikalne potrošačke korpe minimalnom platom je 18,15%. Prilikom izrade sindikalne potrošačke korpe u obzir je uzeta prosječna plata isplaćena u Federaciji te minimalni troškovi života četveročlane porodice koju čine dvije odrasle osobe i dva djeteta, od kojih je jedno u srednjoškolskom, a drugo u uzrastu osnovca. U Udruženju poljoprivrednika Federacije Bosne i Hercegovine razočareni su prijedlogom budžeta Federacije za 2023. godinu, u kojem je za poljoprivredu namijenjeno 160 miliona konvertibilnih maraka. Poticaj za poljoprivredu planiran je u iznosu od 160 miliona maraka na razdjelu Federalnog ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva, što je povećanje subvencija privatnim preduzećima i poduzetnicima za 54 miliona konvertibilnih maraka u odnosu na prethodnu godinu, saopćeno je iz Vlade Federacije.
Ako se uđe u privremeno finansiranje Federacije Bosne i Hercegovine, poljoprivrednici neće dobiti novac do juna, što bi bila katastrofa jer nas čeka proljetna sjetva, saopćio je Nedžad Bičo, predsjednik Udruženja poljoprivrednika Federacije BiH. Ističe kako je neophodno da se federalni budžet usvoji u zakonski predviđenom roku. Insistiramo na tome uz naravno napomenu da iznos za poljoprivredu bude 200 miliona konvertibilnih maraka. U suprotnom, organizovat ćemo proteste i blokade bez obzira na to ko bude na vlasti, poručio je Bičo. Večeras je posljednja noć malonogometnog turnira na tronovi branioci Maglaja sinoćnim polufinalnim mečevima dobili smo ovogodišnje finaliste. Malonogometni maglijski turnir stigao je do samog kraja. Večeras će biti odigrane posljednje dvije utakmice, utakmica za treće mjesto i finale. Sinoć su odigrane dvije polufinalne, a veliko finale izborile su ekipe Autootpad FM i ekipa Nargila Bar Ašk Nonstop Pekara. U odličnoj prvoj utakmici, možda i najboljoj na cijelom turniru, putnika u finale smo dobili tek boljim izvođenjem penala. Nakon prvih 40 minuta rezultat je bio 3-3, ali boljim izvođenjem penala ekipa Autootpada FM uspjela je pobijediti Stolariju FAM. U drugom polufinalu maglijska ekipa Nargila Bar Ašk Nonstop Pekara furiozno je pobijedila ekipu Struga Building te će večeras braniti titulu. Evo i rezultata. Stolarija FAM Autootpad FM 5-6 nakon penala. Nargila Bar Ašk Nonstop Pekara Struga Building 3-0. Cijeli finalni susret i ceremoniju zatvaranja turnira možete pogledati u snimku u programu televizije Maglaj narednih dana. A za kraj reportera vas vodimo u Jablanicu. Upoznajte veselu družinu koja svakodnevno plovi rijekom, a zna se ko je predvodi i ko je gazda. Hvala za pažnju i ugodan vam nastavak večeri. Sjajna ponuda tehnike u Bingu. Usisivač Samsung 149.90, električni konvektor Max Hof 199.90, mobitel Xiaomi Redmi 279 km. Sretne praznike. Želi vam Bingo. Danas je u Bosni bilo oblačno vrijeme sa kišom u nizinama i snijegom u višim područjima. Tokom noći s utorka na srijedu u zapadnim, centralnim i istočnim područjima snijeg i susnježica su mogući i u nižim krajevima. U većem dijelu Hercegovine prestanak kiše prije podne i smanjenje oblačnosti u drugom dijelu dana. Oblačno sa padavinama zadržalo se na sjeveru Hercegovine. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom se kretala između 3 i 7 na jugu zemlje do 11 stepeni. Sutra će biti pretežno oblačno vrijeme s kišom, a u višim područjima i na planinama sa snijegom. Susnježica ili snijeg mogući su i u nizinama centralne i istočne Bosne.
Jutarnja temperatura od minus 3 do 3 na jugu do 5, najviša dnevna od 0 do 6 na jugu do 9 stepeni. Biometeorološka prognoza je loša, pogoršanje vremena praćeno padavinama i djelimičnim zahlađenjem kod osjetljivih osoba uzrokuje jačanje tegoba u vidu reumatskih i bolova na mjestima ranijih ozljeda, dekoncentracije i nesanice. Veći sadržaj vlage u zraku također stvara probleme hroničnim bolesnicima, pa je neophodno umanjiti aktivnosti. Također, poželjno je posvetiti pažnju primjerenom odijevanju i zaštiti od nižih temperatura. U većem dijelu Bosne i Hercegovine zbog kiše saobraća se po mokrom kolovozu, a iz Bihamka upozoravaju i na učestale odrone na brojnim dionicama. Mjestimično ima i snježnih padavina, a zbog snijega na pojedinim dionicama izdvajamo puteve Ripač-Dubovsko, Bosanski Petrovac-Oštrelj-Drvar, Turbe Banja Luka, Priluka Glamoč-Mliništa i Posušje Jablanica. U jugozapadnim i ponegdje sjevernim krajevima skrećemo pažnju na povremeno jak vjetar. Savjetujemo oprezniju vožnju i napominjemo vozače da na put ne kreću bez zimske opreme. Pojačan je promet vozila i duga je kolona na izlazu iz Bosne i Hercegovine na graničnom prijelazu Bosanska Gradiška. Na ostalim graničnim prijelazima nisu zabilježena duža zadržavanja. Sjajna ponuda tehnike u Bingu. Usisivač Samsung 149.90, električni konvektor Max Hof 199.90, mobitel Xiaomi Redmi 279 km. Sretne praznike. Želi vam Bingo. Svjetlo sjevera od Jennifer Donnelly je izuzetno debitantsko ostvarenje, dirljiva knjiga koja plijeni originalnošću i pomjera žanrovske granice, od trilera ženskog historijskog romana. U ovom romanu, smještenom u 1906. godinu, s lakoćom su utkani ljubav, historija i misteriozno ubijstvo. Sve to u jednu dirljivu, iskrenu i potpuno originalnu priču.